Evo, dragi ljudi pušari, čuvajte nam grad, veselite se, zabavite nas sve i danas do dugo u noć, vjerujem da kao i svake godine, budo ćete se zabaviti naši gosti u gradu i s povjerenjem tuž grada predajte ove godine. Dragi pušari, imamo vas! Kako vidite, a vi gradonačelnici, evo da vas, pa imamo nastavite i učite među drugim i s nama se predložite. Neće vam sigurno biti dosadno. Silazim dole, čekajte me, malo samo! Dragi Đakovčanke, dragi Đakovčani, dobar vam dan. Dobrodošli na 30. Đakovačke pušare! Ej, ajmo rečem! Buke, galame, pa nešto ste mi tihi, a osvojili smo upravo vlast. No dajte, volite, nije to mala stvar. Molim vas, to je stvar samo takva. Inače, 30. Đakovački pušari su na rasporedu. Program dvodnevni traje danas i sutra, naravno uz pokladno jahanje, ali da mi puno ne duljimo. Danas ćete vidjeti ravno 50 grupa. Dakle, svakakovih maski, bit će tu i kuhara, bit će tu i dalmatinera, bit će tu sada na otkrivam svega, uistinu svega, na vama je da gledate program i uživate. Pa vas ja molim da na samom početku pozdravite mažoretkinje Kuda Sklad iz Đakova! Inače, mažoretkinje Kuda Sklad obučene su u 101 Dalmatinca. Danas su, dakle, naše mažoretkinje slatki mali dalmatineri. Inače, mažoretkinje Kuda Sklad neprekidno djeluju već 30 godina. Članice su Hrvatskog mažoret saveza i jedan su od najstarijih mažoret timova u Hrvatskoj. Godišnje održe 50-ak nastupa, a nastupaju na svim važnijim priredbama u Đakovu i okolici. Sportskim zatim događanjima i na drugim kulturnim događanjima. Mažoretkinje sudjeluju i na regionalnim državnim prvenstvima Hrvatskog mažoret saveza, predstavljajući svoj grad Đakovo. Ovogodišnje regionalno prvenstvo mažoretkinja Istočne Hrvatske pod nazivom Prvi i viši korak održano je u Našicama, a Đakovčanke su, pazite sad, osvojile 44 zlatne, 16 srebrnih i 4 brončane medalje. Ako ovo nije za pljesak, ja uistinu ne znam što je. Molim vas, veliki pljesak za mažoretkinje Kuda Sklad!
Voditeljice su Danijela Kreković i Kristina Svalina, dakle bile su tu mažoretkinje Kuda sklad, a sljedeći u našoj bušarskoj povorci ovogodišnjih 30 đakovačkih bušara jesu Puhački orkestar DVD Đakovo i Osječki Puhački orkestar. Veliki pljesak iza njih! Puhački orkestar DVD Đakovo djeluje više od 140 godina, a broji 30 članova. Od svoga osnutka postoji danas kroz 2 svjetska i ovaj posljednji domovinski rat, orkestar radi bez prekida. Sudjeluje na svim gradskim i regionalnim manifestacijama te ostvaruje uspješnu suradnju s drugim ansamblima. Svima su članovi Osječkog Puhačkog orkestra, koji također imaju dugogodišnju tradiciju prirodne puhačke glazbe, voditelj ovog ansambla je gospodin Tomislav Grunjac. Učeni kao DJ-evi mali, dakle pogledajte vi te silne uređaje za miksanje glazbe. Ako trebate dobru glazbu za ludi provod, DJ-evi iz skupine Tigrići su tu za vas. Njihovi remiksi svaku zabavu će učiniti vrtoglavom, kažu oni. Voditeljice Zrinka Ljubičić i Ena Krišto. A nakon dječjeg vrtića, odnosno vrtićke kuće Piškorevci s Kižarem i dječji vrtić Đakovo, vrtićka kuća Mažuranac, skupina Jagodice i Trešnice. Oni su nam danas lisica i grožđe. Dakle, znate onu basnu? Na jednoj visokoj lozi dozrelo je grožđe. Naiđe gladna lisica i odluči si ubrati malo. Isproba lisica na razne načine domoći se grožđa. No, ništa joj ne pođe od ruke. Kada zaključi da je sve iskušala, ona se okrene i ode govoreći, a još je kiselo, a ništa ne valja, trnu zubi od njega. Baš, da. Jel da, jeste vi grožđe? Jeste vi smatrali kiselo grožđe? Ma slatko ste vi grožđe, naravno da jeste. Dakle, pozdravite još jednom vrtićku kuću Mažuranac, skupine Jagodice i Trešnice. Nakon njih dolazi na vrtićka kuća Botić, skupine Iskrice, Pužići i Pčelice, obučeni su kao sportaši. Pogledajte, vidite silne utege koje oni dižu. Nastavljamo niz zanimanja, pa nam tako dolaze sportaši iz Botića koji vježbaju. I oni poručuju, mi smo Botić, teretana mala, vježbati s nama nije šala. Umjesto trbuha, mišić kao ukras stavi, vježbati mogu veliki i mali. Čučni, skoči, uteg diži polako. Možda izgleda, ali vježbati nije lako. U zdravom tijelu zdrav duh stoji, s velikim mišićima svatko te se boji. Ho, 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 ho. Pozdravite vrtićku kuću Botić, skupine Iskrice, Pužići i Pčelice. Voditeljice su Ljeljana Poljak, Mirna Cener, Sandra Vrtešić, Gordana Stjepanović, Adela Ančić,
i Marina Bupreg. Pozdravite još jednom vrtićku kuću Botić. Vrtićka kuća Vila, skupina Bubamare dolaze nam kao mali kuhari. Pogledajte vi ove kape, kecelje i kukače koji oni nose sa sobom. Vrtićka kuća Vila, dakle, ove godine provodi projekt zanimanja, pa su se u bušare s Vile pretvorili u male kuhare. Voditeljici su Ankica Tomšić i Anela Perko Mandarić. Pozdravite još jednom Vrtićku kuću Vila! A nakon kuhara dolaze nam i probajte pogoditi tko? Dimnjačari. Pozdravite male dimnjačare. Vrtićka kuća Vila, ali skupina Kikići. Već smo spomenuli, ali ponovimo, Vrtićka kuća Vila ove godine provodi projekt zanimanja, pa su se Kikići s Vile pretvorili u male vrijedne dimnjačare koji sa sobom nose svoje ljestve i četke za dimnjak. Slobodno se svi uhvatite za dugme da i do vas dođe sreća i veselje. Voditeljice Jadranka Bukvašević i Mirna Balena. Pozdravite Vrtićku kuću Vila, skupinu Kikići. Za njima nam dolaze i razigrani kišni oblaci. Nismo kišni oblaci, ali smo uvijek dobre volje. Kada naiđemo na oluje i munje, uvijek slijedimo svoja sunca. A u pozadini pjesma koja li druga nego li Vakula je rekao. Voditeljice Jela Rotim i Ana Marija Dević. Dakle, i ovo dječji vrtić Đakovo, predškole, Drenje Podnjani i Selci Đakovački kao razigrani kišni oblaci. Za njima nam stižu i dječji vrtić Đakovo, predškole Botić, Vila, Piškorevci i Đurđanci. Oni su nam danas vrećice čaja. Pogledajte vi ove male, simpatične vrećice čaja. Ovo hladno vrijeme najbolje nas grije topli čaj, zdravi čaj. Djeca iz ove 4 predškole podsjećaju na najzdraviji topli napitak, maskirajući se u vrećice čaja. Sa sobom u košarama nose čajeve koje vam rado dijele kako biste se mogli ugrijati čim dođete svojim kućama. Jedna šalica čaja na dan, virusi iz kuće van. Voditeljice su Marina Trempoš i Ana Aračić, ali vidim ima još voditelja sa strane uz njih. Pozdravite dakle predškole Botić, Vila, Piškorevci i Đurđanci. Nakon čaja stižu nam i kokice. Predškole Budrovci i Trnava, također sastavnice dječjega vrtića Đakovo. Dovoljna je jedna kutija prije nego upališ film i izbaviš se da pojedeš sve do zadnje i na kraju zaspiš usred filma. Koliko vam se puta to dogodilo, priznajte. Dakle smo mi, kažu oni, ukusne, slasne i djelotvorne kokice. Voditeljica Katarina Budelj, predškole Budrovci i Trnava obučene su masku kokice. Za njima nam dolaze i predškole Levanjska Varoš i Viškovci. Oni su nam ove godine predškolsko kraljevstvo. Jedno davno u dalekom kraljevstvu, iza 7 gora i 7 mora, dovoljno ovih nekoliko riječi da napustimo vrijeme i prostor realnog svijeta i uđemo u čudesni svijet bajki. Svijet je to u kojem je sve moguće, u kojem zajedno žive princeze, zmajevi, vitezovi, vještice. U svakoj bajci nesumnjivo jasno tko je dobar, a tko zao i tko treba pobijediti. Tko treba pobijediti, dobro ili zlo? Malo se ustidila mala princeza, kraljevna, ali sigurno da treba pobijediti dobro. I u svakoj bajci na kraju, dakle, uvijek pobjeđuje dobro. S mačem u ruci i krunom na glavi iz predškolskog kraljevstva Levanjska Varoš i Viškovci pozdravljaju vas princeze i vitezovi pravi. Voditeljice su Svjetlana Grudeša i Ivona Kristek. A nakon princeza i kraljevni stižu nam i Lego igračke. Predškole Sjever, Kuševac, Ivanovci i Široko polje. S
Svi znamo da Lego igračke pružaju djeci igru bez granica, daju mogućnost za samoizražavanja i samopouzdanja. Djeca razvijaju svoju kreativnost, uđu u svijet mašle i kockicama naprave svoj svijet. To su igračke koje podjednako vole i djevojčice i dječaci, ali i odrasli. Voditeljica Ivana Grbeša, dakle predškole Sjever, Kuševac, Ivanovci i Široko polje. Idemo potom i do Satnice Đakovačke. Odavde nam dolazi dječji vrtić Petar Pan. Oni su obučeni kao mali dinosauri. Pozdravite male dinosaure! Djeca su odjevena u zelene vreće, na glavi nose bodje koje se spuštaju od glave prema leđima. Na rukama i nogama su dodaci koji predstavljaju kanđe i dinosaurska stopala. Inače, dječji vrtić Petar Pan osnovan je 2019. godine, a osnivač je općina Satnica Đakovačka. Dakle, dječji vrtić Petar Pan, Satnica Đakovačka. I oni su nabili mali dinosaur. Hey, do you know what time it is? Odmah za njima stižu nama i muhe zujalice. Pozdravite dječji vrtić Krijesnica iz Gorjana. Prozujat će nam oni pozornicom danas ovdje na ovim 30 đakovačkim bušarima. Ovom maskom prikazuju muhe na svoj način, vesele, glasne i slatke, posebno izrađena crnih vreća, kartona i tempera. Da je malo dozvoli da vas, kako se ti zove? Anten, evo Anten, ne ti pio, pa trebaš malo zazujati, Anten. Evo zuje nam, dakle muhe zujelice, dječji vrtić, Krijestica iz Gorjana, pozdravite ih još jednom. A nakon muha zujelica, evo nama i čudesnih mopova. Dječji vrtić, Bajka Strizivojna. Čudesni mopovi su iskreni, slobodni, spontani i razigrani. Igrom i smijehom došli su obrisati svo zlo na ovome svijetu. Nevolja i nesreća te prate, čudesni mopovi su tu da obrišu sve patnje. Dječji vrtić Bajka Strizivojna osnovan je 2020. godine kao novo izgrađena ustanova općine Strizivojna. Čudesni mopovi, dječji vrtić Bajka Strizivojna. Jeste vi čudesni? Što ste vi čudesni? Mopovi, a što vi radite? Brišete? Podove vi brišete. Bravo, dakle, čudesni mopovi, dječji vrtić Bajka Strizivojna. Za njima nam dolazi dječji vrtić Zvončica iz Punitovaca. A oni su nam obučeni u jedan starački dom. Pogledajte ove djedice i bakice, kako oni jadni šepaju na ovu pozornicu, pa da, maske. Djece i odgajateljica predstavljaju korisnike staračkog doma, bake i djedove, izgledom, ponašanjem i rekvizitima. Dječaci i djevojčice zamijenili su uloge. Dječaci su maskirani u bake, a djevojčice u djedove. Zajedno s roditeljima osmislili su da oni otvore škrinje svojih baka i djedova, te shodno tomu obuku svoju djecu. Glave su prekrili maramama, šeširima, perikama, od rekvizita tu su štapovi, kodalice, naočale, novine, štrikere, umjetni brkovi i sve ostalo što vas čeka danas sutra kad dođete u mirovinu. Tako? A da, nema druge nego se ponašati penzionerski, jel? Dakle, pozdravite još jedan starački dom Zvončica, dječji vrtić Zvončica iz Punitovaca. Za njima nam dolazi i dječji vrtić Klapić Semenci. Oni su nam danas obučeni kao kockići, kartonske kutije u bojama plava, crvena, žuta, zelena kutije su obojene temperama sa 4, 6 ili 8 krugova. Inače, dječji vrtić Klapić otvoren je u travnju 2021. Voditeljice su Ivana Knezović, Irena Barić, Marija Mrkić i Sabina Meščić. Dječji vrtić Klapić Semenci obučeni su u kockice.
Pa kako se ti zoveš? Kako? Rafael se ti zoveš, dobro Rafael. A daj mi reci, ti si što si danas obučen, u? U kockicu je Rafael obučen, ali evo nešto nam se malo ustidio, ali nezgodne su ove zanositi na sebi ove kocke, jel da? Rafael, pa da. Pozdrav vama, molim vas pozdravite još jednom dječji vrtić Klapići i Sameljaca. Za njima nam stižu mladi pripadnici dnevne skrbi i igraonice Happy Land. Oni su nam danas mali snjegovići. Inače, Happy Land djeluje od 2019. godine. U dnevnoj skrbi imaju 12 djece te isto toliko u igraonici. Voditeljica je Andrijana Zorić. Happy Land, dnevna skrb i igraonica obučeni su u male snjegoviće. Pogledajte, vidite slatke male snjegoviće, imaju metnicu u rukama. Je to za pomest malo da lakše idete put, jel da? Pa da. Ne? Dobro. Daj mi reci kako se ti zoveš. Tako je, glasno i jasno te da reci. Daj mi reci ti si obučen danas u Snjegoviće. Bravo, molim vas veliki pozdrav za male Snjegoviće. Happy Land, dnevna skrb i igraonica. Nakon dječjih vrtića, evo nas i kod ostalih grupa, a među njima ponovno krećemo s jednom mlađim grupom. Dolaze nam male, lipe i strašne buše i mladi pripadnici Kuda Tena iz Đakova. U Baranjskim šokačkim selima posljednja 3 pogleda dana koja predstavljaju vrhunac pogleda razdoblja nazivaju se pašakama, a danas se oblače u buše. Male buše su djeca koja se obuku kao odrasli, lipe buše su djevojke, mlađe žene i muški obučeni u nariju nošnju, a strašne buše obučene su u preukrenute kožuke. Dakle, pozdravite Kutenu iz Đakova, male lipe i strašne buše. Inače, kulturno-umjetničko društvo Tena ima nekoliko ansambala, među njima i 3 dječje. Dakle, Zvončići i Čelice bili su nam buše, a nešto stari Dukati, oni su nam lipe buše. Dakle, imaju ove koprene na licima, pa pozdravite i njih. Hey, do you know what time it is? It's time to clean up. It's time to clean up. Inače, klub Tena osnovan je 21. svibnja 1985. godine i ovih proteklih 30 godina svog rada zabilježili su značajne uspjehe. Za njima nam dolazi i udruga za promicanje glazbene kulture Arija sa svojih 69 čak sudionika, a oni su nam danas Veseli orkestar. Pogledajte, oj, da zazviram, Nino, ovo ko neka hitna mi zvuči, neću ja bolje više svirat, bolje da nasiram. Dakle, Veseli orkestar, djeca su različito maskirana, dok će zajednička poveznica biti instrumenti, čime cijela povorka predstavlja Veseli orkestar. Inače, utemeljitelj i umjetnički voditelj Arije je dr. Zdravko Drnjančević. Dakle, udruga za promicanje glazbene kulture Arija, ispraćemo njih i njihov Veseli orkestar, a molim vas pozdravite i mlade pripadnike osnovne škole Ivana Brlić-Mažuranić iz Strizivojne. Oni su nam danas strašila za ptice. Učenici su uz pomoć učiteljice izradili masku od prirodnih materijala. Jutene vreće, slame, konopca od jute, sve nekako na ovoj ekološkoj bazi. Tako je sam u pravu. A, plesat će nam oni uz pjesmu Danas je bašni.
krafte. Inače, osnovna škola Ivana Brlić-Mažuranić predstavlja se sa svojim prvašićima, učenicima prvoga i prvog B razreda. Škola u Strizivojni sa područnom školom u Soljaku broji 187 učenika u 14 razrednih odjela. Pozdravim još jednom mlade polaznike osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić iz Strizivojne. Oni su nam danas strašila za ptice. Evo nama i veselih muha. Osnovna škola Satnica Đakovačka. Oči su izrađene od 200 gramskog papira i naljepljene su na naočale na koje su pričvršćena ticala od žice. Krila su poput očiju također u kamera, tijelo čine kosti od pilca i crnih pleća. Ajmo malo zaplesati uz Muhu Malenu. Muha, a ja mislim još jedan leda. O Bože. Jel mogu ja s vama, a? Oh joj, dakle pozdravite još jednom vesele muhe iz osnovne škole Satnica Đakovačka. Riječ je učenicima i učenicama drugog i trećeg razreda matične škole. Inače, osnovna škola Satnica sastoji se od matične škole u Satnici i područne škole u Gašicima, te ukupno broji 163 učenika u 11 razrednih odjela. Za njima nam dolaze i pogledajte vi to, ove kockice, a ko drugo nego hrvatski navijači! Mi smo navijači, ajde će nas opet navijati, Produženi boravak osnovne škole Ivana Gorana Kovačića. Srce mi gori kad ih vidim ovakve mlade i razigrane. Šteta da naši rukometaši nisu dalje odmaknuli na ovom rukometnom prvenstvu, jer vjerujem da bi ovi mladi navijači pokazali još više srca vatrenog da su naši dogurali malo dalje, jel da? Dakle, pozdravite još jednom produženi boravak osnovne škole Ivana Gorana Kovačića, koji su obučeni kao hrvatski navijači. Voditeljice su Marija Franjić i Maja Domingović, a mi za njima pozdravljamo i KUD, Hrvatska čitaonica iz Selaca Đakovačkih. Oni nam dolaze kao slavonska šumska čarolija. Šuma je oduvijek bila neizostavni dio života Slavonaca. U njoj se tugovalo, slavilo, mašto, uživalo. Za nju se otimalo i borilo i zato nije čudo da su uz šumu vezane razne bajke i čarolije. Selčani predstavljaju jednu slavonsku šumu u kojoj vlada šumski čarobnjak Stribor. U šumskoj čaroliji pronalazimo također i druge stanovnike šume, poput veselog drveća, malenih grmova, prekrasnih šumskih gljiva, tu su i beračice gljiva, zatim šumar, lovac, ali i šumske vile koji svojim čarolijama održavaju život šume.
Dakle, Slavonska šumska čarolija, Kuda, Hrvatska čitaonica iz Zelaca Đakovačkih, pozdravite ih još jednom. Inače, ovo društvo djeluje s povremenim prekinima od 1969. godine, trenutno broje 70 članova. Pozdravite još jednom Kud, Hrvatska čitaonica iz Zelaca Đakovačkih. Za njima pozdravite još jednog pripadnika Selaca Đakovačkih, ovoga puta, odnosno i često, ne kao dio Kuda, već samostalno. To je gospodin Vlado Matoković, koji je obučen u pokladnog kralja, odnosno legiju. Ono što moramo napomenuti je da je Vlado sudionik svih dosadašnjih 29, ali i ovogodišnjih 30 košara. I to neprekidno. Pazite, 30 godina za redom gospodin Vlado Matoković. A za gospodinom Vladom i općenito evo pripadnicima Kuda, Hrvatska čitaonica Selaca Đakovača, dolazi nam srednja strukovna škola Antuna Horvata iz Đakova. Oni su nam mali kuhari. Promocija strukovnih zanimanja u području turizma i ugostiteljstva, kuharska oprema, hlače, bluze, pregača, kapa, razred učenika srednje strukovne škole Antuna Horvata Đakovo. Rekli su mi prije toga da su sami kupili, ali izgleda da su i zamutili. Sve su podijelili, a da mene nisu ostavili ništa. Jedan, zadnji, pogledajte mi ga. Zadnji, molim vas, ovo. Pa da su reći ostavili nego zadnji. A Bože, dobro, ajde, šta ćemo s njima. Pozdravite dakle još jednom kuhare srednje strukovne škole Antuna Horvata iz Đakova. Poželimo im uspješnu karijeru u budućnosti. Znamo da Hrvatska evo godinama muku muči sa raznim zanimanjima, među njima su naravno i konobari, ali i kuhari. Poželimo ovim mladim kuharima uistinu da budu uspješni u svom životu. Ja ću sam probati ovo. Je li bitna negdje blizu? Nakon kuhara donose nam dragi gosti iz Viškova, Primorsko-goranska županija. Riječ je o halubajskim zvančarima. U Halubiju, zapadnom dijelu Kastanskine, u okolici Rijeke, sačuvani su jedinstveni narodni običaji i zvančari, čije porijeklo seže do prapovijesti. Ogrnuti su oči kožama i velikim zvonom, na donjem dijelu leđa, na glavi imaju posebno stilizirane maske i životinjske glave sa crvenim uspođenim jezikom i rogovima. Odjeveni su bijele hlače i mornarske majice kratkih rukava, u rukama imaju balku i bačuku stiliziranih ustava. Ono što je važno za spomenuti, od 2007. godine Ministarstvo kulture upisalo je grupu i pokloni poklon na liste kulturnih nematerijalnih dobara Hrvatske, a od 2009. uvršteni su i na UNESCO-vu reprezentativnu listu nematerijalne kulturne baštine svijeta.
dugo i godinama dragi gosti na Đakovačkom dućanu. Inače, vječni kardinal Juraj Pajić iz Hrvatske, jedan od najpoznatijih u Europi, oni su, kao što smo rekli, redoviti, dakle, iz same sredinici riječkog kardinala, ali evo i nama, dragi gosti, ovdje u Đakovu na Đakovačkom dućanu, najveće na pokladnom kardinalu kontinentalne Hrvatske. Udruga danas broji 310 odraslih članova i 160 djece, kojima se pridaje posebna pažnja i koji nastupaju u novije vrijeme samostalno na karnevalima i manifestacijama diljem lijepe naše. Inače, voditelj je Kristijan Frlan. Pozdravite još jednom Kalubajske zvončare, Viškovo, Primorsko-goranska županija. Kalub je zapadni dio Konstantstvene okolice Rijeke, oni su sačuvani jedinstveni narodni običaji zvončari. Za kalubajskim zvončarima pozdravite, molim vas, i ove zanimljive i drage nam majstore, obrtnike svih profila. Riječ je o članovima kulturno-umjetničkog društva Sklad Đakovo. Oni su nam skladni majstori, kažu, ma boli me džon za sve, potražite nas na www, drži vodu dok majstori odu. Ajoj, imaju majstori čvaraka, gdje su pravili, majstore, da to nije majstor narodnjaka, ha? Kobase i čvarci, sramnosti. Skladni majstori čuvaju tradiciju već 160 godina zbog nedostatka određenih zanimanja u Đakovu i Đakovštini. Odlučili se iskoristiti poticaj države i prekvalificirali su se za deficitarna zanimanja da bi poboljšali ponudu majstora u gradu. Za angažman, kao što smo rekli, potražite ih na Facebooku, Instagramu ili TikToku pod nazivom Drži vodu dok majstori odu. Kud Sklad Đakovo! A nakon domaćih, dakle, kuda Sklad, pozdravite i goste nam iz Gale, okolice Sinja. Dolazi nam mačkarska udruga Galjske mačkare. Inače, Gala je naselje u općini Otok u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Nalazi se sjeveroistočno od Sinja. Galjske mačkare, divi s mišinama na glavi oko pojasa sa zvona, hlače i jakne ukrašeni su lesama raznih boja. Riječ je o tradicionalnim pokladnim ophodima mačkara podkamešničkih sela. Na čelu je skupina bilih mačkara, Barnje i Svatova. Zatim skupina komedija, a na kraju s određenim razmakom idu i crne mačkare. Svatovi koji simboliziraju konačan kraj zime i dolazak proljeća predvođeni su barjaktarom. Pazite kako momak plati s ovim, no nema.
Dajte jedan veliki pljesak za Barjaktara. Momak neumorno maše. Inače, mačkarama zapovjeda ovaj gospodin sa puškom preko ramena, Turčin, pazeći da se ne miješaju bili i crni svato. A najatraktivniji i najupečatljiviji dio povorke čine impozantni digi. Na glavama nose ovčje mišine, a oko struka zvona. Oni samo što nam nisu došli ovdje na pozornicu. Inače, obučeni su u staru odjeću sa naširenim raznobojnim resama, a utjelovljuju obrednu vjekovnu borbu dobrih duhova sa zimom, koji tjeraju bukom i skakanjem. Pozdravite još jednom mačkarsku udrugu Gajske mačkare. Kao što smo rekli, najatraktivniji i najupečatljiviji dio povorke čine impozantni digi. Na glavama nose ovčje mišine, a oko struka zvona. Obučeni su u staru odjeću, naširenim raznobojnim resama, a utjelovljuju opretnu vjekovnu borbu dobrih duhova sa zimom. Bili su ovo članovi mačkarske udruge Gajske mačkare Gala Sinj, pozdravite ih još jednom. Za njima nam stižu i dragi gosti iz Nove Gradiške. Pozdravite prijateljice iz Maškara Nova Gradiška. Oni su nam ove godine maska Crno-bijeli svijet. Naravno uz pjesmu Prljavog kazališta. Crno-bijeli svijet.
Pasi krvata rata, da. Dakle, niti žuta, niti plava, nosi nam se crna boja. Iza maske lice kriti, netko drugi biti, sviđa nam se još i bijela, a umjesto svoje kose, glave tuđe vlasi nose. U veljači sa dve boje pleše naša skupinica. Pozdravite prijateljice iz Maškara, grupa iz Nove Gradiške. Inače, nisu registrirani kao udruga, ali se maskiraju već 20 godina. Prebice iz Maškara su zapravo tete iz vrtića i pridržani članovi, a za sebe vole reći da su ženska ekipa u najboljim godinama. Hvala. Dragi moji, ja sam sad na Grafu. Dolazi nam tradicionalna slavonska svinjokolja. Ja bježi odavde, ja ide svinjokolja. Bježimo. Neće me valjda mene. Valjda sam ja sad preuzeo vlast. Dakle, momci i djevojke, nemojte se šaliti. Molim vas, pozdravite Kult Slavonija iz Osijeka. Predstavljaju masku tradicionalna slavonska svinjokolja. Članovi društva na sebi imaju šubare, kožne kožuške, gaće, rupine, te vunene čarape s klompama i borovskim čizmama. Ženski dio članica praće crjeva i nadjevati kobasice, sve ovo prikazat će naravno na humorističan način. Od rekvizita koriste korito za šurenje svinja, kletke za struganje, lance za okretanje, top za punjenje kobasica, a sve navedeno bit će ovdje i krofni, žigarica, pečenih kobasica i kulena naravno. A uz kulen šta bolje ide nego li rakijica. Pozdravite još jednom Kult Slavonija iz Osijeka. Dakle, vidjeli smo masku tradicionalna slavonska svinjokolja, ja sam se uplašio za svoj život, ali evo nekako smo ostavili ovdje po strani. Molim vas, pozdravite i sljedeću nam skupinu, dakle, udruga građana općine Primošten Krč. Iz Primoštena oni nam dolaze kao Alisa u zemlji čudesa. Pozdravite goste iz Šibensko-kninske županije. Maske su inspirirane bajkom Alisa u zemlji čudesa, a referiraju se na zbunjenost djevojčice koja se odjednom našla u paralelnom svijetu. Poruka koje nosi njihovi likovi Alisa, kraljica, klobučar, mačka, zec i karte je ta da su u realnom svijetu svi zbunjeni zbog političkog vodstva i ekonomske situacije u lijepoj našoj. Inače, ova grupa djeluje od 2008. godine i za cilj imaju da iz zaborava izvlače i njeguju, te na nova pokoljenja prenose izvorne primoštenske običaje, folklor te etnografsko blago svojih predaka. Pozdravite još jednom, dakle, udrugu Krč. Inače, udrugu građana općine Primošten Krč iz Primoštena Šibensko-kninske županije. Za njima nam dolaze stari svati iz Vrlike, Splitsko-dalmatinska županija, grad Vrlika. Grad Vrliku ove godine predstavlja kulturno-umjetnička udruga Milan Begović, a dolaze nam plešući na taktove
skladbe Ero s onoga svijeta. Prikazuju nam vjenčanje u prošlog stoljeća u Vrlici i okolnim mjestima. Dobro je poznato da Đakovo i Vrliku vežu brojne poveznice, a svakako je najvažnija ona da brojni Đakovčani svoje korijene vuku iz Vrličkog kraja. Bio je to povod da ova dva grada 2020. godine potpišu sporazum o suradnji i prijateljstvu. Njihov voditelj, inače gradonačelnik Jure Plazonić. Dakle, pozdravite još jednom goste nam iz prijateljskog grada Vrlike, Splitsko-dalmatinska županija. Oni su nam bili stari svati iz Vrlike. A ovi tu koji se motaju oko mojih šunki, očito je veterinar. Dakle, došao ovdje. Molim vas, pozdravite kuću kad je iz Budrovaca. Maska je crkavanje svinjske kuge. Došla se u svinje crkavale, sad nek malo crkne i svinjska kuga. U uprizorenju ove maske sudjeluju ožalošćeni svinjovlasnici, ogorčeni svinjoprosvjetnici, neuspješni svinjoizlječitelji, uporni svinjoeutanazijatori, službeni svinjokafilerijatori i ostali svinjoakteri skloni raznim svinjarijama. Bušarski kostimi prilagođeni su situaciji i podrazumijevaju zaštitnu opremu, veterinarske instrumente, prijevozno sredstvo i druge rekvizite svinjskog ambijenta. Doktore, jeste prepisali nešto? Rakija 3 put dnevno je napisao, čini mi se. Aj, joj. Evo, za tebe samo jedan. Ja ti to poš, ne za kom. Dakle, pozdravite kuću kad je iz Budrovaca, crkavanje svinjske kuge, zove se njihova maska, ošpricali su oni mene, dezinficirali, dakle, ja se ne moram bojati, jeste čuli, dakle, gospodo, kako su rekli, svinjokafilerijatori i svinjoeutanazijatori. Ova gica nema svinjsku kugu, ni svinjsku, odnosno bila je ptičja, ali nema ni svinjske gripe, ni ničeg drugog. Ovo što šprcam, malo je samo i prolazno uz ovu sezonu virusa. Za Budrovčanima pozdravite i drage nam goste iz susjedne Mađarske, iz grada Mohača. Mohačke buše! U Mohaču se tradicionalno uči čiste srijede od nedjelje do utorka održava pohod bušara ili po mađarski buškoljaraš. Iz Mađarske, dakle, stiže nam zastrašujuća skupina mohačkih buša. Nasipi imaju vunene ogrtače, a na glavama rogate, od drva izdubljene i obojene maske. Tradicionalno za ovaj kraj. Dakle, dragi nam gosti iz susjedne Mađarske, iz grada Mohača, godinama već su sudionici đakovačkih bušara, pa tako i ovih 30. Pozdravite Mohačke buše! A za njima nam polako stižu, odnosno bolje rečeno, hodaju polako pingvinčići. A riječ je ne o bilo kakvim pingvinima, već o moslavačkim pingvinima. Turistička zajednica grada Popovače predstavlja se evo sa moslavačkim pingvinima. Voditeljica je Ksenija Tomac-Špoljarić. Pozdravite ove pingvine! Ajmo se mi malo gegat kao i naši pingvini. Dakle, dragi nam gosti,
turističke zajednice grada Popovače. Inače, turistička zajednica grada Popovače predstavit će nam se danas sa nekoliko grupa. Prva je baš bila evo, turistička zajednica. Odmah za njima kao predstavnici i sudionici, odnosno dio turističke zajednice, stiže nam Kud Stružec iz Stružca. Dakle, stružički harem. Žene sultana iz Stružca plešu istočnjačke plesove za svoga gospodara. Kud Stružec iz Stružca. Da se ja bolje maknem dok ova dvica nije na ražnju završila. Inače, ovo društvo osnovano 98. godine, kroz ples i pjesmu čuvaju moslavačku kulturnu baštinu. Domaćini su manifestacije Moslavačko proljeće i Vidovo, gdje ugoste društva s popovačkog područja, Slavonije, Like i ostalih dijelova Hrvatske. Voditeljica je Ružica Podbrežnjak. Trebam ja repiće mojim, ali nekako mi se repić direktno da gdje. Nakon kulturničkog društva Stružec iz Stružca pozdravite također predstavnike turističke zajednice grada Popovače, Moslavačke frajle i gospoda. Udruga likovnih stvaralaca Moslavački štrk iz Popovače. Popovačka udruga likovnih stvaralaca Moslavački štrk su slikarski zaljubljenici koji već 10 godina aktivno doprinose razvoju likovne umjetnosti i očuvanju kulturne baštine te kulturnog identiteta zavičaja u kojima žive i stvaraju, a to je Popovača Moslavina. Prisutni su na kolonijama kroz čitavu Hrvatsku, ali i u inozemstvu. Voditeljica Marija Pukec-Žilić. Dakle, bili su nam ovo, dragi gosti iz Popovače, udruga likovnih stvaralaca Moslavački štrk. Za njima nam dolaze također predstavnici turističke zajednice grada Popovače, Popovačka dama i njezini šejci, Caritas Popovača. Ajmo ruke gore, kaže ovaj šejk. Caritas Popovača počinje s radom 2009. godine, te okuplja župljene i volontere kako bi činili djela milosrđa pomažući ljudima u potrebi. Usto izrađuju nakit i razne predmete sa sakralnim motivima, te sudjeluju u događanjima i raznim manifestacijama na Popovačkom, ali i širem području. Svojim humanitarnim i volonterskim radom uveseljavaju brojne obitelji. Veliko im hvala na tome. Pozdravite, dakle, Caritas Popovača! A nakon Caritasa iz Popovača još jedni predstavnici turističke zajednice grada Popovače. Popovača u malom. Maska opisuje sve što Popovača ima. Neuropsihijatrijsku bolnicu, maska doktori, zatvor Lipovica, čuli smo iz medija o njima, dakle maska zatvorenici, vinari i OPG-ovci, maska grožđe, te lovstvo, maska lovci. Za sebe kažu, dolazimo iz Sisačko-moslavačke županije iz grada Popovače. Popovača je mali grad, ali poznat u cijeloj lijepoj našoj. Naši OPG-ovci, vinogradari, voćari, vredni ljudi, šta bi radili da bi zaradili što veći poticaj dobili? Po šumama i gorama naši mladi lovci love danju, love noću, prepelice i jarebice mlade. Ono čime se mi dičimo je psihijatrijska bolnica. Čim malo skreneš, tamo si. Imamo mi zatvor Lipovicu, pun poznatih lica kao što je gospodin Horvat Dinčić,
ali i bivši premijer. Kod nas je sve dobro raspoređeno, ludi su u bolnici, a lopovi u Lipovici, tako da u Popovači imamo samo poštene i pametne. Ako slučajno ovdje ima kandidata za gore navedene ustanove, neka se jave. Mogu odmah ići s nama, jer se upravo proširuju kapaciteti, kažu oni, a to se brzo popuni, osobito u ovoj super izbornoj godini. Poslije ćete morati tražiti veze za smještaj kod udruge žena. To je naša Popovača u malom. Dakle, Popovača u malom zvala se Lomaska udruga žena Popovača. I još jedni predstavnici turističke zajednice grada Popovače dolaze nam Drago i Đurđa Prašćan, udruga pčelara Lipa Popovača. Oni su nam se obukli, kao što i maska kaže, u nevena i pčelu. Pozdravite dakle gospodina i gospođu Dragu i Đurđu Plašćar, udruga pčelara Lipa Popovača. A nakon predstavnika turističke zajednice grada Popovače vraćamo se ponovno u Đakovštinu. Ovi što dolaze malo su nam naopaki, pa pozdravite molim vas naopake svatove. Kud Drenjanci Drenje kažu ovo im je premijerni nastup na Bušarima, do sada nisu bili, a jesu li ludi i koliko, vidjet ćemo uskoro. Kud Drenjanci Drenje. Društvo je osnovno 6. siječnja 1979. godine i u svome postojanju djelovalo na području očuvanja i zaštite kulturnih nematerijalnih dobara izvodeći izvorni folklor Đakovštine na raznim smotrama izvornog folklora u Hrvatskoj, ali i inozemstvu, u Njemačkoj, Italiji, Francuskoj, Češkoj, Austriji, BiH i drugdje. I ja ovo brzo iščitao dok oni još nisu stišli s pozornice. Pozdravite kud Drenjanci iz Drenje koji su prošli pozornicom. Bili su nam naopaki svatovi. Za njima nam dolaze i Vukojevački starcevi, Hrvatsko kulturno društvo Vukojevci iz Vukojevaca. Vukojevački starcevi su pokladni običaji koji se u Vukojevcima njeguju od davnina. Starcevi se proženi mladići koji na sebe oblače drugi gaće i košulje, na noge obuvaju patamdže i kamašne, na kožni pojas režu 50 zvonaca različite veličine. Na glavu stavljaju vrgaču, a u ruci drže čulu. U 2018. godine poklon dobiti Vukojevački starcevi upisani u registar kulturnih dobara RH kao nematerijalno kulturno dobro, a ove godine društvo obilježava 25. godišnjicu obnove pokladnog običaja. Ali ono što je vrijedno vidjeti uz sve ove obučene su i ovi mladi koji ulaze polako u narodne običaje i ne daju da se običaj njihovog mjesta zaborave. Pozdravite, dakle, molim vas još jednom Hrvatsko kulturno društvo Vukojevci iz Vukojevaca i njihove Vukojevačke starceve. Iz Primorsko-goranske županije, iz okolice Opatije, iz općine Matulji, dolaze nam brežanski zvončari iz Brega. Bregi su naselje, dakle, općinu Matulji, a svojim tradicionalnim odjelima, specifičnim kretanjem, sudaranjem stražica o stražicu, te nesnosnom bukom koji su stvarali, razveseljavaju sve prisutne. Pozdravite brežanske zvončare Bregi Matulji!
Brežanski zvončari nose bijele hlače sa ili bez crvene crte, mornarske majice ili karirane košulje, ovčju kožu oko vrata ili pojasa, 3 zvona, pacolić i pacol, a na glavi šešire s cvijećem od krep papira raznih boja. To je takozvana krabujosnica. Tradicija zvončara potječe još negdje iz 16. stoljeća, a vezana je za početak proljeća, tjeranje zlih sila, lošeg vremena. Živio pusti Baltivajer! Inače, ovo što smo čuli malo prije bila je himna brežanskih zvončara, koji nam je izdao njihov orkestar. Dakle, dragi nam gosti, brežanski zvončari dolaze iz mjesta Bregi, koji su nastali u sastavljućima na polju, mjesto Opatije, u Primorsko-goranskoj županiji. U svojim tradicionalnim modelima specifičnim kretanjem s udarjem stražnica, te bukom koji stvaraju, razveseljavaju sve prisutne. Brežanski zvončari nose bijele hlače, mornarske majice ili karirane košulje, ovčju kožu oko vrata ili pojasa, 3 zvona, pacolić i pacoli. S obzirom na brežanskih zvončara prilično puno, ovaj svoj tradicionalni ples i ovo što upravo sada rade, čine jednu masu. Napravili su ovdje dolje pored pozornice, molim vas pozdravite velikim pljeskom brežanske zvončare! Tradicija zvončara potječe neki još iz 16. stoljeća, a vezana je, kao što smo malo prije rekli, s početkom proljeća, tjeranje iz zlih sila, lošeg vremena. Pozdravite, molim vas, i njihov orkestar odsviraju se na njihovu himnu brežanskih zvončara.
specifičnost zvončara upravo i ovo udaranje bokovima u bok, stražnicom u stražnicu. Brežanski zvončari, kažem, ipak je ovakav naglasak. Ali dobro, vjerujem da oni iz slavonskog mjesta dobro izgovore kad dođu u Slavoniju, jel' ne? Kako rekoše, dakle, brežanski zvončari, Bregi, Matulji, pozdravite ih još jednom. Za njima nam dolaze i gosti, odnosno možemo reći gotovo domaćini ovdje iz susjednog mjesta, prigradskog naselja Piškorevaca, kulturno-umjetničko društvo Zora Piškorevci. Oni su bušarski svatovi. Tradicionalno oblačenje bušara u Piškorevcima i predstavljanje bušarskih svatova koji su naopako obučeni i u kojima se našlo i ružnih buša. To je ono što nam prikazuju ove godine na bušarima. Kud Zora ima bogatu povijest koja seže još u 27. godinu, kada društvo započinje sa radom kao pjevačka skupina, a s vremenom su stvorene uvjeti za rad plesne i taboraške skupine. Evo Gicu, možete Gicu u šunku. Ja bih samo nešto rekla. Evo ovako, jer kuda Piškorevci, neka druga da novi rekli napravili mi preko puta na zemlji. Zato spljestilicu i zato moramo da iskaču, a bakar se ne gleda. Neka im Bogom ljudi koji radi. Bogom. Piškorevci nije možete se ovo reći da nas nije. Onda dobro je, da pa pušimo ovo. Dakle, Zora je će domaćinu dvije kulturne manifestacije kao piškorevčke sanacije, slobodne govore za odrasle i veće spomisleca i sve policije koje se održe na području Hrvata i Sveta Lucije. Kult Zora iz Piškorevaca i bušarski svatovi. Snažno, izgledano teško. Kao da mi se nikada ne potrebno u naših gostiju, da ćemo malo ćemo samo da govorite, možete da vas ste pošpici. Dobro, hvala drugim gostima iz Piškorevaca, Kult iz Piškorevaca. Za njima pozdravite Kult Šartovac iz Šartovca. Šartovac je naselje u sastavu grada Kutine, Sisačko-moslavačka županija, a dolaze nam kao i Kleopatre iz Šartovca. Skupina Kleopatri sa svojim Cezarom nam dolazi, a pjesma će reći sve, nekada i sada. Inače, društvo je član Saveza kluba grada Kutina, osnovano 2011. godine i od tada uz njegovanje starih običaja i kulture tradicionalno održavaju fašnik u Šartovcu, takozvani fuš.
prisutni su na svim kulturnim manifestacijama u Kutini i okolici, gostuju po Bosni i naše, ali i u inozemstvu. Djeluju u plesnoj, pjevačkoj i tangoriškoj sekciji i ovo im je drugi posjet u Šarima. Pozdravite još jednom Kut Šartovac iz Šartovca. Hvala dragi gostima iz Šartovca, kao što smo rekli već je nasobu u sastavu grada Kutine, Sisačko-moslavačkoj županiji. Oni su danas bili Kleopatri iz Šartovca. Tu je skupina Kleopatri sa svojim Cezarom, vidimo imaju svećenika s druge strane, a pjesma se ne govori dakle što su opjevali u svoju pjesmu. Hvala dragi gostima iz Sisačko-moslavačke županije, Kut Šartovac, Šartovac. Za njima nam dolazi karnevalska udruga Kataroška, općina Dobrinj, otok Krk. Njihova maska danas nosi naziv Čovjeni mlin, Mulin ruž, maska inspirirana pariškim Mulin ružom i pjesmom Kankan. Karnevalska udruga osnovana je 1999. godine. Od osnutka svake godine sudjeluju na Međunarodnom riječkom karnevalu i na niz drugih karnevalskih manifestacija na području Primorsko-goranske županije. Masku biraju zajedničkim dogovorom, izrađuju i sami, žene šiju odjeću, a muškarci izrađuju alegorijska kola, odnosno 12 metara drugu prikolicu koju udruga posjeduje. Kako u udruzi ima poveći broj djece od 2017. godine, članovi udruge sudjeluju i na dječjem međunarodnom karnevalu. Sada ste pametni,
a ne kao ja, kod kankana trebate biti s prednje strane, jel? Da on se suknje diže, a ne ovdje od strane. Hej! Karnevalska udruga Kataroška, općina Dobrinj, otok Krk, Čonjeri mlin, odnosno Mulin Ruž, njihova je maska inspirirana pariškim Mulin Ružom i pjesmom Kankan. Molim vas, pozdravite ih još jednom velikim pljeskom. Za njima nam dolazi kud Repušnica iz Repušnice. Rimljanke iz Repušnice, kažu oni. Repušnica inače naselje u Sisačko-moslavačkoj županiji, smješteno pored Kutine. Došli smo vam iz davnina sa stručnjacima rimskim razlijek vrlina, da u ovom vašem gradu uljepšamo fašničku paradu. Stručnjaci naši znanje su pekli, još kada su starim Rimom med i mlijeko tekli. Neka naše iskustvo i znanje svima vama donesu blagostanje. Posao mi bi vama unosan ponudili, da bi se sutra sretniji probudili. Živio Bog Bahus, kako bi svima cvalo cvijeće, a neko drugi zbrinuo smeće. Neka liderima vašim više svjetla sine, prije nego vam proračun u crnu rupu mine. Naši rimski građevinski znalci i obnovu potresa drže u šaci, zgrade rade i cigle meću, očekujući sutra rupu još veću. Nisu loše rupe na cesti, dok se i njih lopa testi. I ceste i vodovode što smo gradili, vi ste bome dobrano unazadili. Svi bi mi rado zaposleni bili, rujno vino pili, vile rušali, zakone fušali, oči zatvarali, firme odvarali, dajgu se svirali i zgrade obravljali, asfalte prekopavali, a glupostima raspravljali, dnevnicama mahali i plin pretakali, sastavke prespavali. Mi vam ipak donjesmo nešto milo, kako bi napretka i kod vas bilo. Je poklon za domaćina ovog, da mu ga da. Kaže ovako, kamen temeljac stvar je važna, kad počne još jedna gradnja više etažna. Veličine tu su razne, za projekte male i megalomazne. Nije važno hoće li projektu biti kraj, samo polaganje za slavlje raj. Mi bi vama još nekaj savjet dali, ali vam vremena malo fali. Za naše rimske traktate, pa da i vi svoje rupe u novčaniku zakrpate. I zato, ave mi, repušnički Rimljani, đakovački bušari i ostali fušari, Rimljanica Kebrunica. Hvala lijepo. Dakle, kulturno-umjetničko društvo Repušnica iz Repušnice dolaze ne kao Rimljanke iz Repušnice. Društvo djeluje vodići inovativne načine rada, trudeći se tako nastaviti 94-godišnju folklornu tradiciju. Za njima nam dolazi kud vesela što kalje iz Koritne, kao vidljivi i ružni bušari.
tradicije, pjesme, plesne, mnoštvo raznih nošnji pretočeno je ovdje klub, čija bogata povijest seže još u 1950. godinu, od kada sežu podaci o djelovanje seljačke slobode. Sam klub osnovan je 1950. godine, a od tada prenose tradiciju svojega mjesta. Pozdravite još jednom članove Kudare s vašom dalje iz Koljine, koji su bili lipi i ružni bušari. Prije nego što najavim sljedeću grupu, sljedeću skupinu, dragi Đakovčanke, dragi Đakovčanke, dragi gosti, ja vas pozivam i kada završi ova svečana dušanska povorka 30 đakovačkih dušara, ove godine jedna mala novina, dakle program se neće održavati u gradskoj nastavnoj sportskoj dvorani, već u kući Rajsman, odnosno bolje rečeno u dvorištu kuće Rajsman, ovdje na Korzu sjećate se gdje se odvijalo i sva ona zbivanja vezana uz advent. Uveseljavat će vas i zabavljati pred vatrogasci. Stoga, evo, dakle, tu malo samo dalje, provjerite sa Korza i veste u dvorištu kuće Rajsman. Ja vas sada molim da pozdravite i udrugu Bajagičke mačkare, Bajagić! Bajagić je naselje koje se nalazi oko 4 km od grada Sinja u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Tradicionalne mačkare pokladi pomičan kamešničkih sela. Vjerujem se više od stoljeća te se nalaze na popisu nematerijalnih kulturnih dobara Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Svima smo došli i do samoga finala ovih naših 30 đakovačkih festivala. Mačkava je ono da jaka je ona koju sam trebao izvediti ove godine i za njihove dana, zvara, idoma, skupina nije mačkava Božanka, skupina zvrška mačkava Božanka,
Vajeličke mačkare, Vajeličke. Svima smo došli do kraja Vajeličkog govora. Dragi koncept grupe vatrogasci. Poziv svima vama, naravno, uputite se u dvorište kuće Reichsmann, bit će ovdje ponude autohtonih jelina i pića, jela i svega ostalog što će vaše srce i dušu razveseliti i ugrijati. Vidimo se, dakle, nešto malo kasnije u dvorištu kuće Reichsmann.